I lijep pozdrav svima. Danas želim da govorimo o jednoj jako osjetljivoj, diskutabilnoj temi, ali pošto sam pripadnik tog naroda i jednostavno osjećam potrebu da imam pravo da diskutujem na taj način ili da kritikujem, od toga sam odlučio snimiti ovaj klip. Kako već kažem, iako sam pripadnik tog naroda, možda je i glupo što kritikujem sam sebe ili što kritikujem svoj narod, ali to radim čisto iz najboljih namjera. I ne mogu generalizirati i reći da su svi takvi, jer u svakom žitu ima, odnosno u svakom kukolju ima žita, odnosno kako već obrnuto ide, u svakom žitu ima kukolja. Ima par pojedinaca, mislim, nije par, ima i više, ali problem je tome što je većina ta da su većina Bošnjaka zapravo glupi i zaostali. A kada kažem glupi i zaostali, onda ću navesti nekoliko primjera zbog čega to mislim i zbog čega smatram da su nama susjedi dobri, recimo Srbi ili Hrvati, pravoslavci, odnosno katolici su mnogo bolji u nekim stvarima od nas i zbog čega smatram da su pametniji i moderniji od nas. Razgovarajući sa prijateljem na temu neku u vezi današnje moderne tehnologije, nije ni bitno, da ne dužim klip, shvatio sam zapravo i davno nekad, ali jednostavno me je ta priča zapravo posjetila koliko smo mi Bošnjaci zapravo na neki način zatvoreni za moderne tehnologije. Recimo, evo vam primjer, jedan moj rođak koji radi u Telekomu, još davne 2012. i 2013. godine kada je već internet postao kod nas dostupan i kada je se tek počelo masovno koristiti Facebook i YouTube i Google općenito i moderni telefoni i internet, kako je zapravo već tada se vidjelo koliko smo mi zapravo, kako bi rekao, zaostali. Da je recimo on išao postavljati internet u jednom srpskom selu koji je zapravo na neki način zabačeno, koji je, vam reći, na neki način nije blizu ni bilo kakvog grada i na taj način mogu reći možda da ti ljudi nisu toliko zainteresovani tu za tehnologiju tada. Međutim, on je u takvom jednom selu srpskom bio kod babe koja je sa svojih preko 70 godina bila zainteresovana da objasni kako se koristi telefon, kako se koristi Messenger, kako se koristi Facebook tada, jer je željela da preko ti društvenih mreža zapravo ostvari kontakte sa sebi bliskim ljudima koji su se raselili na sve moguće strane. I tada su već znali razmišljati na način da je to budućnost i da tu jednostavno će kad tad prije ili kasnije svima biti potrebno. Dok recimo kada bi dolazio kod naših ljudi isti takvi istog godišta su bili u fazonu nemoj mi ničega, nisam ja za to, ja to ne mogu naučiti, jednostavno nisu željeli ni potruditi da nauče, nisu željeli uopšte da se zainteresuju za bilo šta od te moderne tehnologije. Šta dovodimo do zaključka? Da to vam je recimo kao kada je došao recimo fiksni telefon, vi ste bili u fazonu neću fiksni telefon, više volim otići lično sa, ne znam, konjskim kolima, sa autom svojim, tu je nekoj familiji, ne moram se, nemam potrebu da se čujem fiksnim telefonom. Onda kada je već došao mobilni telefon, bili ste u fazonu, imam fiksni telefon, zašto mi mobilni telefon, iako je već postao mega popularan mobilni telefon. Pa je došao internet, onda ste bili u fazonu, šta će meni internet, imam mobilni telefon i čitavo vrijeme zaostajete po jedan korak. A taj korak je onoga trenutka kada već zatrebavam, mnogo ste zaostali u odnosu na one ljude koji su odmah to prihvatili u svojim. Tako da recimo imate ljudi koji jednostavno, kada kažem ljudi tu misli na Bošnjaka, koji sam ja iz ličnih primjera vidio i koji sam doživio da jednostavno su, kako bi rekao, fobični od te moderne tehnologije i jednostavno ne žele da razmišljaju na način na koji bi trebalo da razmišljaju, tako da su onda kasnije bilo fazon neću, ne treba meni Facebook, imam mobilni telefon ili imam internet, ono, dajem neki internet samo bez veze osnovni, bez razmišljanja na koji način internet funkcioniše, ili dajem neki laptop kojim mogu samo ući na Facebook i ne trebam ništa više od toga. Ili recimo imam s druge strane ljude koji plate mega skup laptop koji će koristiti zapravo za Facebook, što je opet nelogično, znači ne znaju biti racionalni i objektivni i uzeti ono što je zapravo njima potrebno, a što još gore ne znaju se posavjetovati sa osobama sa kojim bi trebalo o tome šta zapravo njima treba. Tako da smo mi Bošnjaci zapravo u većini slučaja uvijek korak iza čitavog nekog modernog svijeta ili čitavog našeg okruženja koji jednostavno prati ne modne trendove, prate tehnologiju, prate život općenito i bez obzira koliko te neke moderne stvari možda donosile zla, kako recimo može donositi TikTok ili Instagram, pa čak i Facebook ili YouTube, nije ni bitno, ali sve te stvari koje su zapravo moderne i koje imaju to zlo u sebi zapravo se mogu koristiti na jedan dobar i racionalan način i može se iz toga izvlačiti neka korist. Sve zapravo zavisi od vas kako ćete i na koji način koristiti, zapravo sa kojim ljudima ćete biti u kontakt, sa koje ćete strance pratiti ili koje ćete profile pratiti. Sve je zapravo na vama i ne može niko vama nametnuti o tome šta će vam biti sadržaj. Mislim, na neki način indirektno i može, ali ste zapravo vi ti koji odlučujete na šta ćete vrijeme unutar tih društvenih mreža koristiti. Da li će to biti na neki dobar način, na nešto korisno, naučite da se informišete o nekim bitnim stvarima ili će to biti samo za zabavu, za neke budaleštine, za neke glupe stvari, kako bi već rekao, ili koje će vam kontaminirati mozak i koji će vaše moždane vijuge zapravo usporiti i jednostavno nećete moći da razmišljate racionalno i objektivno. Druga stvar zbog koje smatram da su Bošnjaci glupi je, evo vam samo primjer da od 2014. čini mi se, kada su bili zadnji protesti, nijednog zapravo kvalitetnog protesta nije bilo i taj zapravo protest koji je bio 2014. je prešao u nasilje i koji se na kraju ispostavilo da smo više zla dobili nego dobro, nego jednostavno ne želimo i ne znamo način na koji mi trebamo protiv. Dok recimo imamo naše susjede, Srbe, Hrvate koji će za bilo šta što im ne odgovara protestovati, kod nas se sve svodi na to. Ma neću, nije mi briga, bitno mi je da završim školu i da odem negdje vani, da radim ili da se uvalim u državnu službu ili jednostavno ja nemam vremena za to, imam neke preče stvari i jednostavno nemamo dovoljno kvalitetnih ljudi koji će potaknuti širu masu da uopšte izađe na proteste ili da protestuju u vezi nečega, a svjesni smo svi mi da današnje vrijeme ne da ima razloga da se protestuje, nego bi se protestova trebalo bukvalno svaki 10 dana, jer svaku 10 dana, mogu reći čak i svaki dan, ali svako 10 dana bio optimalno zbog tih stvari neki koji se ovdje rješavaju. Od toga da li će se odcijepiti Republika Srpska, da li će on se povećati plate, da li će poskupiti neke namirnice, da li će se uvesti neke akcize, gdje će se ti akcize potrošiti. Znači mnogo je tih stvari zbog kojih se zapravo moglo protestovati i kojim bi se moglo utjecati na te neke odluke, ali jednostavno mi nismo zainteresovani za to, odnosno nije ta šira masa zainteresovana za to i zbog toga ni nema nekih kvalitetnih protesta. Osim toga, većina tih protesta se svodi na to da se dešavaju samo u Sarajevu, a svi ostali gradovi rijetko da će izaći na proteste. Jedini protest koji se kod nas može održati je štrajk radnika i to kada im već dođe do guše, kada nemaju dalje, kada ne imaju neisplaćene plate. Tek onda može doći do nekog revolta. Sve mimo toga zapravo nemoguće je izazvati neku reakciju kod ljudi. Treća stvar zbog koje smatram da smo jako glupi je da sam shvatio kroz druženje, kroz upoznavanje ljudi da jednostavno nismo spremni da slušamo pametne i kvalitetne ljude. Više smo u fazon daj nam nekog klauna da nas zabavlja, daj nam nekog Ramza Zmaja, daj nam nekog Šemsu, daj nam takve neke komične ljude koji će nas zabaviti, koji će na to sve crno koje smo sami sebi krivi što je takvo donijeti nekog svjetla i da jednostavno zaboravimo na tu sadašnjost koja nas okružuje. Nije problem da se zabavimo i takvim stvarima, međutim problem je što smo preokupirani takvim stvarima i što u društvu želimo samo ljude koji će nas zabavljati, koji su na neki način klauni, koji su smiješni, koji bez obzira da li taj njihov humor se svodio na psovke, da li se svodio na neke bezobrazluke ili sve neke druge stvari koje mogu biti negativne, a koje se koriste u kontekstu šale i kada dođete, kažete ima organizovano neko predavanje nekog profesora, hafiza, bilo koga drugog, reći šta ću ja tu, znaš, svako malo ima neko predavanje, kao da su ti ljudi završili fakultete, kao da su se načitali knjiga i knjiga, kao da su se našali predavanje i predavanje, jednostavno ne želimo ili nismo zainteresovani apsolutno za takve neke ljude od koji zapravo možemo samo imati neku korist i od koji ćemo početi razmišljati šire u odnosu na kako sada razmišljati. Četvrta stvar također zbog koje smatram da smo jako glupi bi mogao navesti iz primjera da kada već naša država organizuje neke seminare, neka predavanja na način da potaknu društvo kako da ostvari neke svoje privatne biznise, kako da dobiju neke projekte, kako da sami postanu svoji poslodavci, smo nezainteresovani. Na jednom takvom zapravo predavanju bio moj prijatelj, ja iz nekih drugih razloga nisam tu bio, ali on jeste, i gdje je bilo predavanje o malim poduzetnicima, o početnicima, koje je bilo jako kvalitetno predavanje. Došlo na to predavanje svega nekih 5 do 10 ljudi, a što je trebalo da dođe sigurno više od 100 ljudi. Ali jednostavno mi nismo zainteresovani, mi smo u fazonu dajte meni posao neki da ću ja raditi, da imam neku finu platu, bez obzira na koji način ću doći do te fine plate, daj mi da se uvalim u državni jasal, bez obzira na način na koji ću ja doći do tih državnih jasala, daj mi da to proživim svog malo života, bez razmišljajući šta ćeš ostaviti u svojoj djeci i kako ćeš zapravo taj život proživjeti ili kako će proživjeti ljudi oko tebe koji nisu uspjeli na tako neke načine doći do nekih povlastica koje ti imaš. I za petu stvar zbog koje smatram da su Bošnjaci jako glup narod je taj što se zapravo ne želi apsolutno niko ili velika manjina uključiti u djelovanje lokalne zajednice, a to je zapravo što nam je najbliže i gdje bi se zapravo svi trebali uključiti. Tako da recimo imate nekoliko vrsta razmišljanja ti ljudi koji će recimo koji ne interesuje lokalna zajednica ili djelovanje u njoj reći ne mogu ovoga čovjeka, uključuje se sve moguće funkcije, obavlja 100 nekih funkcija, gdje god da krenem, gdje se god da obratimo, on je tu neki faktor. Ali brate dragi, gdje uključi ti, pa budi ti jedan dio tog faktora. Lično sam svjedok nekih stvari gdje jednostavno neki ljudi su u svemu, razumijem to i nije u redu, ali jednostavno nema neko drugi da bude tu. On podržava sve neke karakteristike i kvalitete koje su potrebne za tu funkciju. Što ne znači da nema niko drugi, ali jednostavno ti drugi ljudi koji isto imaju karakteristike, koji imaju bolje karakteristike, jednostavno ne žele da se uključe na neki način, kažu da nemaju vremena i uz razne neke druge izgovore ne žele da se uključe i onda imamo situaciju da jednostavno taj čovjek mora da obavlja i više funkcija i da obavlja funkcije za koje nije kompetentan, ali jednostavno nemamo drugog izbora. Osim toga, uključivanje u lokalnu zajednicu kroz biranje ljudi, kroz davanje prijedloga, rješavanje nekih lokalnih problema se svede uvijek na nekoliko pojedinaca i zapravo nemamo tu širu masu kojom bi mogli pokrenuti zapravo neke dobre stvari, neke dobre projekte, neke dobre stvari unutar te lokalne zajednice da se promijenu na bolje ili koje su loše da se poprave, ali se uvijek to svodi kraj na pojedince, na te pojedince koji opet unutar ti nekoliko dobrih pojedinaca nađe se nekoliko pojedinaca koji zapravo kroz takve neke stvari zapravo traže samo svoj lični interes. I opet smo u minusu, tako da bez neke šire mase jednostavno ne možemo krenuti dalje. Za kraj, ono što bi zaključio da ništa nije neobično ili čudno to što se sada trenutno sve dešava od toga da li će se zaratiti, da li će se odcijepiti Republika Srpska, da li će biti ovo, da li će biti ono, da li će se iseliti sam narod, da li će se doseliti, da li će se zaposliti, ne zaposliti, hoće li biti bolje, hoće li biti skuplje cijene, tu je zapravo sve to danas. Sve zbog toga što smo mi takav narod. Ako kažem Bošnjaci, unutar toga smatram da su svi muslimani, jer tako se kvalifikujemo, da su Bošnjaci zapravo muslimani, što zapravo kroz istoriju možda nije tačno, ali nije ni bitno. Hoću reći da jednostavno imate ajet koji kaže u Kur'anu gdje Bog neće promijeniti stanje jednog naroda dok se zapravo taj narod ne promijeni. I tu je osnova svih problema. Jednostavno, sve dok smo mi ovakvi, sve dok tako razmišljamo, sve dok ne želimo da poradimo prvenstveno na sebi, prvenstveno na svom razmišljanju, prvenstveno na svom obrazovanju, obrazovanju svoje djece, obrazovanju svojih roditelja, obrazovanju svojih prijatelja, otvaranje očiju u svom komšiluku, kroz djelovanje vas da se drugi ljudi promijene na bolje, neće ni ovo stanje biti bolje, to je sigurno. Toliko u ovom klipu, hvala na gledanju, platite se na kanal pa se vidimo neki narednih klipova. Lijep pozdrav!